A ima ljudi koji su ovog trena spremni ući u kuću Big Brothera, a kuća Big Brothera je spremna zaprimiti ih. U nedjelju 17.4. u 20 sati, nakon dugo vremena, Big Brother se vraća kući na Zagrebačku Dubravu kompletno u hrvatskoj produkciji sa hrvatskim stanarima, a onda ih čeka predsjednik kućnog savjeta i glavni producent Jan Štedul, koji se nalazi u dvorištu kuće i sad evo ekskluzivno prvi puta ulazimo unutra. Jan, dobro vam večer, je li kuća spremna primiti stanare? Ovako najzad izgleda sve uredno u dvorištu makar. Dobro večer, dobro večer. Kao što vidite, kuća je apsolutno spremna. Jedino što nedostaju su stanari. Oni sad prolaze rigorozne medicinske i psihotestove. A kad to završi, onda ćemo početi sa šovom, kao što si rekao, 17. travnja u 20 sati. Koliko će stanara biti? Koliko nam možeš otkriti o njima? Pa stanari će definitivno biti vrlo različiti. Ono što se trudimo je prikazati jedan mali univerzum različitih tipova karaktera i ljudi iz različitih krajeva Hrvatske. Napominjem kako je ova sezona isključivo Hrvatska, tako da će svi kandidati biti iz Hrvatske. Puno više o njima u ovom trenutku i ne možemo otkriti. To je ono sačuvano najbolje za glavnu kick-off emisiju koja počinje 17. travnja. Ali mogu vam reći da će ovo biti sigurno jedna od najinteresantnijih Big Brother sezona, prepuna noviteta i mnogih novih stvari koje do sada još sigurno nisu viđene. Jan, hvala ti, uvijek se veselimo tuđim mukama. Vidimo se onda za točno 10 dana.